svaka riječ mu je na mjestu. Dobar dan, društvo, dobrodošli u nastavak serijala. Ovaj cijeli serijal će biti vezan za preseljenje u kuću. Evo, ponedjeljak je, idem s posla. Zagrijalo je, ako je istina, pokazujem, 28 stupnjeva. Sad kad sam išao iz hale van, prije jedno sat vremena sam pitao kolegu, rekao, jel vani, vidim da u kratkoma iza došao iz van, rekao, vani toplo, kaže on, pretoplo. Ima vjetrića možda, pa se ne osjeti ova temperatura, znači 28 stupnjeva, fino. Luka je već mjerio bazenu vodu da se za 4 stupnja podigla, znači bilo je 12 plus 4 je koliko, 19, jel? Znači 19 stupnjeva je sad voda. Tako bi Luka računao da se njega pitalo, bi i on hladno ušao. Samo da ga pustimo. Znači 16 stupnjeva je sad voda, tako da polako se diže temperatura. I ništa, evo. Idem kući, jes, pa idem vidjeti, već su, kaže, prevezli oni neke stvari. Nekako baš sam nestrpljiv, baš se veselim preseliti. To će biti to onda. Vid atomske bombe. Jedan krug napravi ženu. Kućica. Će morat u restauraciju ići ili će ići najvjerovatnije novo. Tamo nešto još skopaju, uređuju. Ajde, ti mogu taj
Čega žena, da se pohvalim kako sam fino zavjese postaje. Samo njemački stil, u njihove zavjese su sve do poda i stoje na podu. Pravda. To će moja žena kratiti. Čim donesu mašinu, evo ga. Još dok dođe. Dok dođe još malo cvijeća. Biće nam lijepo ovaj, u ovoj kleti. Jel' tako, žena? Ja, najljepši period mi je onaj iz kleti naše. Kad smo imali ovako kamin, isto staklo. Kad lijepo pucketa vatra po zimi, šta ćeš ljepše? Prirodni ugođaj. Znači, ovo nam je, i meni i ženi, baš mi se sviđa. A i uživo je po drugačiji nego što je na slikama, crvenije, nekako uživo je. Skroz drugačije izgleda. Da. Da-dap, da-dap, da-dap. Evo, hoću sad. Ovo će biti YouTube studio i ovoga ured. Znači, tu će biti kompjuter, sva papirologija, pošta, stol, za sjest nešto, za stranke primit. Znači, uvijek zna neko doći. Znači, tu će biti onako jedan pravi ured. Neće biti sviška, treba nam. Tako. I tu je lijepo i predviđena su ova vrata zatvore. Znači, predviđeno je za neki ured. Naprimjer, što je erberater, što je što je za porez i to. Neko dođe fino. Možda uđe unutra, ne ulazi dalje u kuću. Ima WC ako treba. Ostava i to je to. Dobro, sad ću. Sad otvaram. Ja ću zatvoriti ova vrata, ja volim zatvoriti. Evo, showroletu moram spustiti. Spušteno. Evo, tu su fina roll vrata. Odlično. Šta je bilo? Gledaj, to je to za danas. To je to za danas. Spavanci su, sutra je već utorak. Šta će proći? Ovaj tjedan će proći za ono. Kuć, odmor, spavanje, sutra posao, ponovo radna akcija.